Selma Muhić je predsjednica Udruženja nastavnika i profesora predmetne nastave u Tuzlanskom kantonu. Samo je jedna među brojnim nastavnicima koji su ogorčeni načinom sprovođenja konkursne procedure. Kako kaže u cijeloj priči, upravo su nastavnici svjedoci nepotizma i korupcije u obrazovanju. Odlučili su reagovati kada im je zabranjen pristup sjednici kantonalnog aktiva direktora, gdje se navodno tražila saglasnost za pojedine kandidate koji su na listi zauzimali 30. ili 60. mjesto. Sve su uživo pratili preko TV prijemnika. Ugasli su TV i nismo dali dalje da to pratimo. Bukvalno su nas izbacili. Znači, mi kao zainteresovana strana nismo uspjeli da dobijemo informacije one koje nama trebaju. Jako smo razočarani i želimo da javnost ovo zna. Također imamo i grupu ljudi i praktične nastave koja je zakinuta ovim pravilnikom. Vidno uzrujana Muhićeva je ukazala i na nepotizam visoko pozicioniranih dužnosnika u Ministarstvu obrazovanja, o čemu je ranije govorila Jedinstvena organizacija boraca, koja je također nezadovoljna cijelom pričom. Među razočaranima su i oni kojima se najviše obećavalo, prosvjetni radnici koji na određeno vrijeme rade po 10 i više godina. Nijedan kolega, koliko ja znam za sad, znači nije na osnovu toga primljen, niti će biti primljen, zato što pravilnik kaže da svi koji imaju preko 10 godina staža imaju isti broj bodova. Znači imali li 13, 15, 16, svi ćete imati isti broj bodova. Evo kako resorni ministar sve objašnjava. Tačno je, jedan dio tih osoba koje imaju 10 i više godina radnog staža na određeno, na rang listama nisu na prvim pozicijama koje im garantiraju da mogu biti primljeni u stalni radni odnos kako smo to mi i planirali. To je došlo zbog toga što su zapravo kategorije koje smo mi u početku samo svodili na ova lica sa 10 i više godina, proširene i sa boračkim populacijama i zbog toga je došlo do tog pomjeranja dobijanja manjeg broja bodova. Nakon završetka žalbenog postupka očekuje se epilog cijele priče. Iz Jedinstvene organizacije boraca potvrđeno je za radioteleviziju Slon da svakog dana stižu nove pritužbe i da se prikupljaju dokazi, a koji bi, sudeći potencijama, mogli ugledati svjetlo dana. Ono što je za sada poznato jeste da je za sutra ponovo zakazan sastanak predstavnika ministarstva i aktiva direktora, a očekuje se i nova sjednica Skupštine Tuzlanskog kantona.